Dragi učenici, dobar dan. Evo nas na početku još jedne video lekcije. Moje ime je Ana Perak, a danas ćemo govoriti o gospodarskom razvoju Hrvatske na principima održivosti, i to o primarnim i sekundarnim djelatnostima. Na kraju ove video lekcije moći ćete objasniti važnost pojedinih djelatnosti za gospodarstvo zavičaja i Hrvatske u okvirima održivoga razvoja. Za današnji rad potrebna vam je geografska karta Hrvatske te bilježnica. Video lekciju možete zaustaviti nakon što se postavi zadatak kako biste ga riješili u vremenu koje vam je potrebno. U svakom se trenutku možete vratiti na bilo koji dio video lekcije i poslušati je ponovno. Promotrite fotografije pa prikazane djelatnosti razvrstajte prema sektorima gospodarskih djelatnosti. Evo i rješenja. Sekundarne, šumarstvo primarne, poljoprivreda primarna, ugostiteljstvo tercijarna, graditeljstvo sekundarna i turizam tercijarna djelatnost. Ponovimo. Imenujte djelatnosti koje pripadaju skupini primarnih gospodarskih djelatnosti. Uz pomoć grafičkog priloga na slajdu prisjetite se koliki je udio zaposlenih u Hrvatskoj u tim djelatnostima. Skupini primarnih djelatnosti pripadaju poljodjelstvo i stočarstvo, ribarstvo, šumarstvo i lov. Primarne djelatnosti prilično su ovisne o klimatskim uvjetima. Navedite vrstu klime i vrste tla za svaku prirodno-geografsku cjelinu Hrvatske prikazanu na karti na slajdu. U nizinskoj Hrvatskoj prevladava umjereno topla vlažna klima s toplim ljetom. U gorskoj Hrvatskoj umjereno topla vlažna klima s toplim ljetom, te na najvišim dijelovima vlažna snježno-šumska klima. U primorskoj Hrvatskoj umjereno topla vlažna klima s vrućim ljetom, te sredozemna klima u obalnom pojasu Dalmacije i na otocima. Tla nizinske Hrvatske su crnica, aluvijalna tla i smeđa tla. Tla u gorskoj Hrvatskoj smeđa tla i podzoli. A tla primorske Hrvatske crvenica, flišna tla i smeđa tla. Poljodjelstvo ovisi o prirodno-geografskim obilježjima, reljefu, klimi i tlu. Najbolje uvjete za poljodjelstvo ima nizinska Hrvatska, osobito njen istočni dio. Zašto? Plodno tlo, crnica, bogata humusom, osnova je uzgoja žitarica, prvenstveno pšenice i kukuruza, uljarica, kao što je uljana repica, te soje i šećerne repe. Dovoljne količine padalina pogoduju uzgoju krumpira i kupusa, osobito u Međimurju. Oko većih gradova uzgaja se povrće, a od voća jabuke, kruške i šljive. To voće uspijeva i u gorskoj Hrvatskoj, a ograničene obradive površine, samo polja u kršu, pogodna su za uzgoj krumpira i kupusa. U primorskoj Hrvatskoj malo je obradivih površina, nedovoljno padali na ljeti, pa su poljoprivredne kulture vinova loza, masline, povrće, voće i ljekovito bilje. Od voća uzgajaju se agrumi. Znate li koje je područje poznato po uzgoju mandarina? To je naravno delta Neretve. Osim agruma, uzgajaju se bademi, smokve, jagode i višnje. Znate li koje je područje poznato po uzgoju višanja? To su Ravni Kotari u zaleđu Zadra. Ljekovito bilje najviše se uzgaja na otocima. Po poljima lavande poznat je otok Hvar.
Održivi razvoj poljoprivredne proizvodnje za cilj bi trebao imati smanjenje uvoza i očuvanje autohtonih sorti, kao što je na primjer višnja maraska. Ona se, kao što smo rekli, uzgaja na prostoru ravnih kotara u zaleđu Zadra. Znate li kako se zove poznati liker dobiven od te sorte višanja? To je maraskino. U posljednje vrijeme sve se više ističe proizvodnja zdrave hrane, to jest ekološka poljoprivreda. Ekološki uzgoj način je poljoprivredne proizvodnje kojemu je cilj proizvodnja hrane primjenom prirodnih tvari i postupaka. Ta vrsta poljoprivrede osobito se može razvijati na prostoru Gorske Hrvatske, gdje zbog rijetke naseljenosti i malo gospodarskih djelatnosti imamo očuvanu prirodu koja privlači veliki broj turista kojima se može u seoskim gospodarstvima ponuditi zdrava hrana, a lički brend je lički krumpir. Vinogradarstvo i proizvodnja vina raširena je diljem Hrvatske. U nizinskoj Hrvatskoj poznata vinarska područja su Ilok, Baranja i Kutjevo. Pronađite ih na karti Hrvatske. U primorskoj Hrvatskoj to je Istra, otok Krk, okolica Primoštena, poluotok Pelješac te otoci Hvar i Korčula. Pronađite nabrojana područja na karti Hrvatske. Treba istaknuti autohtone hrvatske sorte vina, istarsku malvaziju, slavonsku graševinu, plavac mali ili recimo kaštelanski crljenak ili primoštenski babić. U nizinskoj Hrvatskoj prisutan je uzgoj svinja i goveda te peradi, ali taj uzgoj ne zadovoljava hrvatske potrebe pa dosta mesa uvozimo. U Gorskoj i Primorskoj Hrvatskoj uzgajaju se ovce, uglavnom na otvorenom, na pašnjacima. To je takozvano ekstenzivno stočarstvo. Po ovčarstvu su poznati otoci Cres i Pag, te Dalmatinska zagora. Pronađite te prostore na karti Hrvatske. Hrvatska ima i svoje autohtone pasmine, kao što je boškarin, istarsko govedo, koje vidite ovdje na slajdu. Jadransko more je siromašno ribom. Najviše se lovi plava riba, ali trebamo paziti na prekomjeran izlov, jer postoji opasnost ugroze ribljeg fonda u Jadranu. Ribarstvo bi trebalo biti održivo, zbog toga postoje lovostaji na pojedine vrste ribe, na primjer srdelu, kako bi se obnovio riblji fond. Marikultura je uzgoj morskih organizama, školjaka ili riba. Školjke se uzgajaju u Limskom zaljevu, Novigradskom moru, Šibenskom zaljevu i Malostonskom zaljevu. Znate li po kojoj vrsti školjaka poznat Malostonski zaljev? To su kamenice. Tuna se najviše uzgaja u Zadarskom arhipelagu. Pronađite ove prostore na karti. U nizinskoj Hrvatskoj prisutno je ribnjačarstvo. Neki poznatiji ribnjaci su Jasinje kod Slavonskog Broda, Končanica kod Grubišnog polja te Grudnjak kod Orahovice. Pronađite ribnjake na karti. Posljednje dvije djelatnosti primarnog sektora su šumarstvo i lovstvo. Šume prekrivaju oko trećinu površine Hrvatske. Prevladavaju listopadne šume, a manji dio vazdazelene šume. Najveće šumske površine su u Gorskoj Hrvatskoj,
a poznate su i slavonske šume hrasta lužnjaka uz rijeku Spačvu. Kako bi se zaštitile šume od pretjeranog iskorištavanja, o njima brine državna institucija Hrvatske šume. Ponekad je potrebno prostore i pošumljavati, osobito u primorskoj Hrvatskoj nakon požara. Lovstvo obuhvaća uzgoj, zaštitu i iskorištavanje divljači i rašireno je na prostoru cijele Hrvatske. A sad nešto o drugoj skupini djelatnosti, o sekundarnim djelatnostima u Hrvatskoj. Pa ponovimo. Što su to sirovine? Navedite neobnovljive i obnovljive izvore energije. Koje djelatnosti pripadaju sekundarnim gospodarskim djelatnostima? Rudarstvo je vezano za vađenje nafte i zemnog plina. Nalazišta nafte u Hrvatskoj su Donji Miholjac u Podravini, Ivanić Grad i Kutina u Moslavini, te Đeletovci na prostoru Slavonije. Nalazišta plina su Molve u Podravini, Ivanić Grad i Kutina u Moslavini, te Našice u Slavoniji. Pronađite ta područja na karti Hrvatske. Hrvatska nema dovoljno nafte i plina za svoje potrebe, pa se nafta uvozi. Terminal je u Omišlju, na Krku, i tu je početak naftovoda. Pogledajte na priloženoj karti kuda prolazi naftovod. A kakva je situacija s izvorima energije u Hrvatskoj, koji se koriste najviše? Analizirajte priloženu tematsku kartu i zaključite koji se izvor energije najviše iskorištava u vašem zavičaju. Što mislite zašto? Sirovine su osnova razvoja industrije. Tako su poljoprivredne kulture preduvjet za razvoj prehrambene industrije. Sjetite se nekog primjera. Evo, šećerna repa se prerađuje u šećer. Šume, to je drvna građa, osnova su za razvoj drvne industrije, nafta za petrokemijsku industriju, a u solanama se kupi sol. Znate li gdje se nalaze hrvatske solane? Solane su na otoku Pagu, u Ninu i Stonu. Pronađite ta mjesta na geografskoj karti Hrvatske. Industrija je u pravilu smještena u većim gradovima. Uz more je razvijena brodogradnja. Osim brodogradnje, treba još spomenuti strojogradnju, metaloprerađivačku industriju, elektroničku industriju. Hrvatska ima i farmaceutsku industriju, proizvodnju lijekova. Znate li neki primjer za tu vrstu industrije? Spomenimo još i proizvodnju građevnog kamena. Posebno je poznat Brački kamen. Znate li da je i Bijela kuća u Washingtonu građena od tog kamena? Kad govorimo o sekundarnim djelatnostima, održivi razvoj bio bi razumno korištenje sirovina. Na primjer, ograničiti broj kamenoloma, osobito u blizini naseljenih područja. Na ovom slajdu objašnjen je održivi razvoj industrije na primjeru proizvodnje peleta. Proizvodnja peleta redovito se odvija u relativno pasivnim šumovitim područjima. Peleti su u usporedbi s fosilnim gorivima gotovo CO2 neutralni. A s ekonomskog gledišta, raširena uporaba drvnih peleta otvara nova radna mjesta, naročito u ruralnim dijelovima gdje je ta industrija smještena. Danas korištenjem peleta umjesto nafte možemo ostvariti uštedu do 40%. Peleti su obnovljiv izvor energije. Ako se u jednoj obiteljskoj kući zamijeni peć na naftu sustavom na pelete, smanjit će se emisija CO2 za 5 tona u godinu dana. A sad zadatak za vas. Informirajte se u kojem se gradu nalaze industrije, tvornice,
nabrojene u tablici. Znate li što proizvode? Pri rješavanju ovog zadatka za pomoć možete pitati roditelje ili potražiti na webu. U tražilicu upišite naziv tvornice i pronađite što proizvodi te gdje se nalazi. Ponovimo. Opišite primarne gospodarske djelatnosti regije u kojoj živite. Svoja razmišljanja zabilježite u bilježnici. Navedite na što sve treba pripaziti kako bi razvoj tih djelatnosti u vašem zavičaju bio održiv. Prisjetite se što smo sve rekli o prekomjernom izlovu ribe, iskorištavanju šuma ili ekološkoj poljoprivredi. Idući zadatak glasi: spoji parove. A rješenje je: Hvar lavanda, Krk vino, Brač kamen, Pag ovce. Nafta đeletovci, drvo spačva, sol pag, zemni plin, molve. I na kraju kviz. Kviz se nalazi na poveznici http://bit.ly/gospodarstvo-kviz. Kvizu možete pristupiti i putem ovog QR koda. Dragi učenici, evo nas na kraju još jedne video lekcije. Nadam se kako je bilo korisno razmišljati kako razvijati gospodarstvo na održiv način, kako razvojem gospodarskih djelatnosti ne smijemo uništiti prirodu koja nas okružuje. Do iduće video lekcije, srdačan pozdrav!